Izvolite ovu predivnu i snažnu molitvu. Ovo je molitva za oslobođenje od svakoga zla i molitva za fizičko ozdravljenje koju nam donosi fra Ivo Pavić. On moli molitvu koju svatko može moliti kako bi nas Gospodin Isus sačuvao od svakoga zla. Zatim se moli molitva za fizičko ozdravljenje ukoliko netko ima poteškoća sa zdravstvenim stanjem. Ovo su snažne molitve koje se mole u ime Isusovo, koji je naš jedini branitelj od zla i koji nam jedini daje milost ozdravljenja. U Bibliji su zapisane mnoge situacije u kojima Isus ozdravlja ljude. Od njih samo očekuje snažnu vjeru. Koji su imali snažnu vjeru, oni bi ozdravljali. Pobudimo u sebi snažnu vjeru i imajmo ljubavi jedni prema drugima. Ako netko treba nekome oprostiti, neka oprosti od srca, jer je i to važan uvjet koji treba ispuniti da bi molitva bila uspješna. U ime Isusa Krista, umrlog i raspetog, dvosjekli mačem Duha Svetoga, zlatni mačem Isusa Krista, po snazi njegove presvete krvi, po snazi njegovog svemoćnog duha, po zagovoru blažene Djevice Marije i svih svetaca, anđela, arkanđela, poništavam, lomim svako prokletstvo, urok, vrađbenu, čaranje, bajanje, magiju, praznovjerje, navizanost na pokojne i žive, svaki ugovor, inicijaciju, lažno obećanje. Neka svi slušatelji, svaka osoba, svaka obitelj uđe u Abrahamov blagoslov koga je Bog blagoslovio u svemu. Sveti Mihovele, ja te molim u ime Isusa iz Nazareta, odveži one koji su svezani svojim mačem, kopljem, probodi sve zloduhe i baci ih pod križ Jeruzalemski da Isus s njima raspolaže. U ime Gospodina Isusa Krista po snazi njegova križa zapovjedam duhu bogopsovge, hule na Boga, duhu vražanja, proklinjanja, lažne pobožnosti, klevete, ogovaranja, trača, horoskopa, astrologije, da napuste svaku osobu koja sluša ovu emisiju i da se više nikad nisu vratili. Te duhove vežem u ime Kristovo i sve i šaljem pod noge Gospodina Isusa, da Isus s njima raspolaže. U ime Kristovo po snazi njegovih rana poništavam sve crne mise ako su izgovorene protiv vas i vaših obitelji. Krvi Kristova operi nas. U ime Gospodina Isusa Krista silom Duha Svetoga poništavam svako prokletstvo i urok ako je ušlo preko hrane i pića. Molimo te, Gospodine, udijeli nam transfuziju svoje božanske krvi. Sve slušatelje, obitelji koji slušaju, ako je netko išao muslimanskim hođama tražiti pomoć, išao vidovnjacima, onima koji liječe bioenergijom, reikijem, viskom, magnetima, kristalima, ja i sada u ime Isusovo oslobađam i perem u krvi Kristovoj. Neka svaka osoba uđe u zaštitu, oslobođenje i ozdravljenje. U ime Gospodina Isusa Krista, raspetog, zapovjedam duhu bludnosti, preljuba, duhu smrti, straha, tjeskobe, duhu grijeha prije braka, da napuste svaku osobu koja sluša, sve mlade, i šaljem te duhove u podnožje križa Jeruzalemskoga, da Isus s njima raspolaže. Dođi duše čistoće, duše života i nježnosti. Dođi duše dobrote i razumijevanja. U ime Gospodina Isusa Krista zapovjedam duhu prisilnih i bludnih misli da napuste svaku osobu koja sluša i da se više nikad nisu vratili. Te duhove vežem u ime Kristovo i sve i šaljem u podnožje križa Jeruzalemskoga, da Isus s njima raspolaže. Dođi duše mira, dođi duše ljubavi i radosti. Hvala ti Bože, hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse, aleluja. A sada dok molimo molitvu za fizičko ozdravljenje, vi polažite ruke na sebe, na onaj dio tijela koji je bolestan, naravno ako je to pristojno. Gospodine Isuse Kriste, ja te molim da pomažeš njihove ruke. Blagoslovi ih, dodirni svojom ljubavlju. Najprije te molim za one koji imaju probleme sa glavoboljom, migrenom, česte vrtoglavice, koji imaju epilepsiju, oštećen mozak. Molim te, Isuse, dobri po zaslugama svoje trnove krune na glavi, ozdravi njihove glave. Pomaži ih svojim svetim duhom. Sada te molim za one koji slabije vide,
dodirni njihov vid i iscijeli. Molim te, Gospodine, za one koji imaju defekt na ušima, koji imaju problema sa sluhom. Ja te molim da ih oslobodiš od njihove bolesti, daj da mogu čuti tvoju radosnu vijest. Isuse, prikazujem ti, donosim one koji imaju problema sa sinusima ili bolest, imaju bolest na koži lica, poteškoća sa usnama, na desnima, na jeziku. Tebi je, Gospodine, sve poznato. Ja te, Isuse, molim da im se smiluješ i da ih iscijeliš. Sada ti prikazujem i njihovo grlo, sve one koji imaju problema sa glasnicama, česte upale grla. Molim te da tvoja presveta krv prostruji njihovim grlom, neka ih ozdravi skroz naskroz. Sada te molim, Gospodine, po zaslugama tvojih probodenih ruku i nogu, da ozdraviš njihova ramena, njihove vratne kralježnice. Molim te za one koji imaju problema sa laktovima, prstima, koljenima, stopalima, koji imaju proširenje vena. Molim te, Gospodine, da tvoja presveta krv koja se izlila na Kalvariji, da uđe u njih i da ih potpuno sada ozdravi. Isuse, tvoje srce na Kalvariji bilo probodeno. Iz tvoga presvetog srca istočila se krv i voda. Molim te, neka tvoja snaga uđe sada u njihova srca, neka pročisti sve vene koje dolaze do srca. Molim te, Gospodine, za one koji imaju probleme sa disanjem, imaju bronhitis i astmu. Ti ih, Isuse, ispuni svojom ljekovitom snagom i iscijeli. Vjerujemo, Gospodine, da nas liječiš na daljinu. Sada ti, Isuse, prikazujem one koji imaju problema sa kralježnicama, da ih ozdraviš po zaslugama svoga svetog bičevanja. U ime Isusa Krista, silom Duha Svetoga, zapovjedam, naređujem svim kralježcima da se poredaju i namjeste, i svakoj kralježnici koja je kriva, zapovjedam, naređujem u ime Kristovo da se ispravi i da bude simetrična. U ime Isusovo zapovjedam, naređujem duhu bolesti, tumora, raka, išijasa, tuberkuloze, reume, da napuste svaku osobu koja ima bolesti, koja boluje od tih bolesti. I te duhove bolesti vežem u ime Kristovo i šaljem pod noge Gospodine Isusa, da Isus s njima raspolaže. Molim te, Gospodine, da tvoja krv ozdravi njihovu krv. U ime Isusa Krista, umrlog i raspetog, neka ozdravi ono što je bolesno, neka se zacijeli ono što treba biti zacijeljeno i neka se obrate oni koji su najpotrebniji obraćenja. Hvala ti, Bože. Hvala ti, Isuse. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen.